vama danas Zvezdana Stojaković. Dobro vam jutro, poštovani gledalci. Subota je 20. april 2024. godine. U Bosni i Hercegovini novo naoblačenje se očekuje prije podne koje će usloviti slabu kišu, na planinama snijeg. Jače padavine su tokom noći na nedjelju, vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Jutarnje temperature zraka većinom između 1 i 3, na jugu do 7 stepeni, najviše dnevne temperature zraka između 11 i 16, na jugu zemlje do 18 stepeni. Nakon još uvijek relativno povoljnih prijepodnevnih sati, biometeorološke prilike postepeno će sa odmicanjem dana biti lošije. Promjena vremena praćena povećanom naoblakom, padavinama i zahlađenjem uz konstantno sjeverno strujanje nepovoljno će djelovati na hronične bolesnike i meteoropate. Naš savjet vam je da ostanete uz Jutro za sve i budete sa nama do 9 sati i 30 minuta. A ukoliko putujete, sigurno sam da vas interesuje kakvo je stanje na putevima i graničnim prelazima ove subote, a to zna dežurna ekipa iz Bihamka. Sa nama ovoga jutra Ksenija Selimović. Ksenija, dobro jutro. Dobro jutro, Zvezdana. Lijep pozdrav vama, dežurnoj ekipi i naravno gledateljima. Pa na svu sreću vremenske prilike se još uvijek nisu promijenile, tako da se saobraća po pretežno suhom kolovozu, ali i dalje upozoravamo na moguće odrone na brojnim dionicama. Savjetujemo oprezniju vožnju i izbjegavanje rizičnih preticanja. Na magistralnim putevima ključ Sanski most na ulazu u Sanski most i stolac Neum na ulazu u Neum. Zbog radova saobraćaj je obustavljen i preusmjeren na obilaznice. Radovi se izvode i na magistralnim putevima Kladanj-Vlasenica, Tarčin-Konjić, Jelah-Doboj, Travnik-Donji Vakuf, Jablanica-Potoci, Dobropolje-Miljevina, Čevljanović-Nišić i Bijeljina-Rača, kao i na kružnom toku na ulazu u Bosansku Gradišku te na magistralnom putu M5 na Sarajevskom tranzitu. Zbog održavanja biciklističke trke danas od 10:45 do 16:30 dolazit će do etapnih obustava saobraćaja na relaciji Dobrun-Višegrad, Rogatica, Podromanija, Sumbulovac, Ljubogošta, Pale. Što se tiče graničnih prelaza, jutros nema dužih zadržavanja za putnička vozila. Na kraju i dvije informacije za kanton Sarajevo. Naime, zbog provođenja mjera sigurnosti javnog okupljanja, danas od 10:40 do 12:00 obustavlja se saobraćaj na relaciji Vraca, Derviša Numića, Zagrebačka, Terezija, Skenderija, Hamdije Kreševljakovića do raskrsnice Ćumurija, At Mejdan i obratno. Zbog održavanja fudbalske utakmice, danas od 17 do 24 sata obustavlja se saobraćaj u ulici Patriotske lige, obilaznica pored Olimpijskog stadiona Asim Ferhatović-Hace. Toliko za ovo javljanje. Svima koji putuju želimo sretan put, a vama i vašim kolegama ugodan dan. Hvala puno, Ksenije, na ovim informacijama. Evo, čuli ste kako je stanje na putevima i graničnim prelazima u Bosni i Hercegovini. Mirno jutro. Sa vama smo ove subote do 9:30, a od sadržaja za ovo jutro izdvajamo. Osjetljiva koža može predstavljati neugodnosti tokom svakodnevnih aktivnosti. Oko 60% žena i 40% muškarca ima osjetljivu kožu glave, a razlozi mogu biti različiti. Koji su to razlozi i kako njegovati kožu, govori doktorica Tamara Jovović. Sarajevo je domaćin prvog plesnog spektakla. Radi se o prestižnom gala dance showu koji se prvi put održava u Sarajevu. Svjetski i evropski prvaci u više plesnih stilova zaplesat će danas i sutra na manifestaciji Međunarodni plesni vikend u Sarajevu. Idemo kući, moj brate, idemo ja i ti. Bosansko-hercegovački pjevač, muzičar, kantautor Gordan Dizdarević i Grk više od 2 godine živi u njemačkom gradu Bonn. Ujutro za sve govorit će o napuštanju Bosne i Hercegovine, ali i novoj pjesmi koju premijerno slušamo ujutru za sve, Pogled ispod obrva. A legendarni bosansko-hercegovački fudbaler, bivši kapiten Zmajeva Sergej Barbarez, imenovan je za novog selektora našeg nacionalnog tima. Odluku o Barbarezovom imenovanju, novu poziciju, donio je juče izvršni odbor Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, što je najavljeno još prije nekoliko dana. A fudbaleri Posušja su u 27. kolu Lige Bosne i Hercegovine na svom terenu pobijedili Željezničar rezultatom 1:0. Posušje će u sljedećem kolu gostovati kod Borca, dok će Željezničar na svom terenu dočekati Široki Brijeg. 8 sati je, što znači da idemo da saznamo i najnovije vijesti. Ovoga jutra idemo do multimedijalnog deska. Tamo nas čeka koleginica Gordana. Gordana, dobro jutro. Dobro jutro, Zvezdana. Dobro jutro vama, poštovani gledaoci. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović obratio se Ujedinjenim nacijama o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Bećirović je istakao da je usvajanje ove rezolucije važan civilizacijski iskorak u borbi za istinu i pravdu. U Ujedinjenim nacijama obratio se i ambasador Bosne i Hercegovine u UN-u Zlatko Lagumdžija, te član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Konačno definisanje teksta rezolucije i rasprave, odnosno glasanje o njoj u Generalnoj skupštini UN-a, očekuje se 2. maja. Zato je ova rezolucija od izuzetnog značaja. Kultura sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici nije i ne smije biti kultura negiranja, nego kultura pamćenja kako se genocid nikada i nikome ne bi ponovio. 8. argument. Rezolucija je u funkciji dijaloga i izgradnje inkluzivnog društva. Obrazovanje javnosti uz poticanje kritičke refleksije i javnog dijaloga predstavlja temeljni osnov izgradnje društveno svjesnih građana spremnih suprotstaviti se ideologijama i politikama koje dovode do genocida. Odbijanje podrške ovakvoj rezoluciji zapravo jeste negiranje genocida u Srebrenici uprkos presudama međunarodnih sudova. Da li neprihvatanje činjenice da je u Srebrenici počinjen genocid znači da smo spremni da prihvatimo neke nove genocide i rezultate tih genocida? Na sjednicu i usvojene zakone u Narodnoj skupštini Republike Srpske kao i na skup na Trgu Krajine u Banja Luci reagovalo je nekoliko stranaka. Tako Narod i Pravda smatra da su usvojeni zakoni i zaključci Narodne skupštine Republike Srpske sramni, antiustavni i direktna prijetnja očuvanju mira u Bosni i Hercegovini i regionu. Poručili su da će iskoristiti sve pravne mehanizme kako bi zaštitili ustavni poredak i očuvali mir, uključujući i adekvatne apelacije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Negiranje genocida, omalovažavanje žrtava i njihovih porodica teška je sramota i moralni sunovrat političkog sistema koji bi zbog sudskih utvrđenih činjenica trebao biti prvi i najglasniji zagovornik istine i rezolucije o genocidu u Srebrenici, poručio je premijer Federacije Bosne i Hercegovine, predsjednik Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine Nermin Nikšić. Iz SDA su poručili da traže od PIK-a da ne zatvara oči na Dodikove prijetnje miru, a od EUFOR-a da spriječi skup u Srebrenici koji je indirektno najavio Dodik za 2. maj. Donošenjem izbornog zakona i RES-a od jučer suprotnog aneksu 3 Dejtonskog mirovnog sporazuma, kao i prijetnjom da Srbi i Bošnjaci ne mogu živjeti zajedno, što je flagrantan udar na aneks 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, Milorad Dodik udara na temelje samog Dejtonskog mirovnog sporazuma sa nesagledivim posljedicama. U istočnom Novom Sarajevu i Sarajevu biće obilježene 32 godine od ubistva pripadnika JNA u Dobrovoljačkoj ulici, danas ulici Hamdije Kreševljakovića. Programom obilježavanja u crkvi Svetog velikomučenika u istočnom Novom Sarajevu biće služen parastos za ubijene pripadnike JNA. U ulici Hamdije Kreševljakovića, nekadašnjoj Dobrovoljačkoj ulici, predviđena je mirna šetnja, polaganje cvijeća i vjerski pomen. 3. maja 1992. godine tokom povlačenja pripadnika JNA iz kasarne na Bistriku došlo je do razmjene vatre između teritorijalne odbrane BiH i Jugoslovenske narodne armije. Tom prilikom došlo je do pogibije pripadnika JNA. Prema svjedočenju generala JNA Milutina Kukanjca, u ovom sukobu 3. maja stradalo je 7 pripadnika JNA. Prema podacima Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih, ubijeno je najmanje 28 pripadnika JNA. U Ljubljani se nastavlja dvodnevna konferencija Zapadni Balkan u Evropskoj uniji koju organizuje Institut Prijatelji Zapadnog Balkana. Osnivač instituta i bivši predsjednik Slovenije Borut Pahor istakao je da nema bolje alternative za budućnost Zapadnog Balkana od punopravnog članstva svih zemalja regije u Evropskoj uniji. Podsjetio je da je 2030. godina prekretnica do koje se i zemlje regije i Evropska unija moraju pripremiti za proširenje. Volio bih vidjeti službenu obavezu i Evropske unije i zemalja Zapadnog Balkana da učine sve što je potrebno za postizanje ovog cilja, rekao je Pahor. Na konferenciji učestvuje više bivših predsjednika država Zapadnog Balkana. Neovisno kakvo je pitanje u vezi sa Zapadnim Balkanom, svaki odgovor je Evropska unija. Mi ćemo na debati predložiti da godina proširenja bude 2030. godina. Jedni bi željeli da postoji Bosna i Hercegovina bez entiteta, drugi bi željeli nezavisnu Republiku Srpsku, a treći neki svoj entitet, recimo radu. I kad imate takvu situaciju da niko ne prihvata rješenje koje je jedino normalno i jedino moguće, onda imate vječite tenzije. Zbog ponašanja Zoran Milanović ne može biti mandatar za novog premijera Hrvatske, čak i ako podnese ostavku na predsjedničku funkciju, izjavio je predsjednik Ustavnog suda Hrvatske Miroslav Šeparović. Podsjetio je da je Ustavni sud Milanovića upozorio 18. marta da je njegovo kandidovanje na listi bilo koje stranke ili liste, te isticanje njega kao kandidata za premijera nespojivo s njegovim ovlastima predsjednika. Ustav je iznad svih. Predsjednik Republike je pravodobno upozoren da može sudjelovati u kampanji, ali da mora odmah podnijeti ostavku. On tu ostavku nije podnio, prema tome sada je gotovo. On ne može više biti mandatar za sastav vlade, a ukoliko bi takav mandat dobio, mi smo rekli da bi o tome Ustavni sud donio posebnu odluku, što znači da bi tu odluku mogao poništiti. Dakle, iako nije podnio ostavku na dužnost predsjednika Republike Hrvatske, nastupao je kao kandidat za budućeg predsjednika vlade. Takvim izjavama i postupanjem predsjednik Republike ne samo da nije poštivao upozorenja Ustavnog suda od 18. ožujka 24. godine, već se je stavio u položaj sudionika u parlamentarnim izborima u smislu članka 89. Ustavnog zakona, što on po svom ustavnom položaju dok je predsjednik Republike Hrvatske ne može biti. Ustavni položaj predsjednika Republike nespojiv je s položajem sudionika u izborima za Hrvatski sabor. Evropska unija prvi put uvodi sankcije radikalnim izraelskim doseljenicima na zapadnoj obali zbog nasilnih akcija protiv Palestinaca. Dogovor je finalizovan u pismenoj proceduri koja omogućava članicama da donesu odluke o hitnim stvarima bez slanja ministara u Brisel, prenosi agencija HINA. Sankcije su usmjerene protiv pojedinaca i organizacija odgovornih za nasilje protiv Palestinaca na zapadnoj obali. Oni koji su podložni sankcijama neće više moći ući u Evropsku uniju, poslovati s građanima Evropske unije, a bilo koja imovina ili računi koje imaju u Evropskoj uniji će biti zamrznuti. Ove mjere imaju za cilj kazniti kršenja ljudskih prava i dio su režima sankcija Evropske unije. Iran je podigao protivvazdušnu odbranu kako bi oborio 3 bespilotne letjelice iznad Isfahana, javljaju državni mediji. Neimenovani zvaničnici Sjedinjenih Američkih Država saopštili su američkim medijima da je Izrael pokrenuo napade na lokaciju u Iranu, ali se izraelska vojska još nije oglasila. Italijanski ministar spoljnih poslova kaže da su Sjedinjene Američke Države u posljednjem trenutku dobile upozorenje o napadu na Iran. Iranu između ostalog žele pripisati upotrebu nuklearnog oružja za napad koji Iran ne posjeduje. Ovo je potvrdila Međunarodna agencija za atomsku energiju. Iran je najprovjerenija zemlja među potpisnicima ugovora o neširenju nuklearnog oružja. Vidjeli ste kako Izrael prima napad bez presedana, ali naš fokus je naravno bio na tome da osiguramo da se Izrael može efikasno braniti, ali i na deeskalaciji tenzija, izbjegavanju sukoba, i to ostaje naš fokus. Opet neću govoriti ni o čemu osim da kažem da nismo bili uključeni ni u jednu ofenzivnu operaciju. Ministri odbrane NATO-a dogovorili su da pošalju dodatne sisteme protiv vazdušne odbrane u Ukrajinu, izjavio je generalni sekretar Jens Stoltenberg. On je na konferenciji za novinare nakon virtualnog sastanka Savjeta NATO-Ukrajina u Briselu rekao da su se ministri odbrane saglasili da pruže dalju vojnu podršku uključujući sisteme protiv vazdušne odbrane. Stoltenberg je istakao da će Ukrajina u bliskoj budućnosti dobiti nove sisteme protiv vazdušne odbrane. Na graničnom prelazu Karakaj za danas je zakasan protestni skup prevoznika, privrednika i špeditera Zvorničke regije. Povod skupa je zatvaranje mosta za prelaz teretnih vozila i sprečavanje nesmetanog protoka roba. Iz Samostalnog sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije Bosne i Hercegovine zauzet je stav da se okončaju aktivnosti koje se odnose na realizaciju štrajka, što znači da će nastava u kantonu Sarajevo u osnovnim školama od ponedjeljka biti nastavljena prema redovom školskom programu. Podsjetimo, u osnovnim školama na području kantona Sarajevo protekla 3 dana održan je trodnevni štrajk koji je trajao prva 2 časa prve te prva 2 časa druge smjene. Brojne su manifestacije, skupovi i događaji obilježili ovogodišnje izdanje Međunarodnog sajma privrede u Mostaru. Za danas je planirano zvanično zatvaranje ovog događaja koji je okupio privrednike iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta. Juče je između ostalog Zapadnohercegovački kanton organizovao okrugli sto predstavljajući prvi put biciklizam kao cikloturizam i sport na ovom sajmu. Ovo je prvi put da biciklizam kao cikloturizam i sport nastupa na Mostarskom sajmu, što predstavlja veliki korak naprijed, rekao je Toni Zorić, predsjednik udruženja Hercegovina Bajka. Naš prvi pregled vijesti je završen, u nastavku je vremenska prognoza, novi pregled vijesti je u 10 časova. U nastavku ostanite uz naš jutarnji program. Hvala vam na pažnji. Evo, vidjeli smo kakvo nas to vrijeme očekuje danas i u naredna 3 dana u Bosni i Hercegovini, ali i u Evropi. Uskoro ćemo pričati na temu osjetljive kože, kakve sve to neugodnosti i smetnje mogu stvarati svakodnevnim aktivnostima. Ovoga jutra sa nama će biti i gost Zoran Vakula, meteorolog. Pričat ćemo i o onome što on radi pored meteorologije. Sa nama će biti i Gordan Grk, koji ima novu pjesmu Pogled ispod obrva. Ovoga jutra pričat ćemo i o tenisu. Sa nama će biti prvak Bosne i Hercegovine u kategoriji do 12 godina. Ostanite uz Jutro za sve. 20. je april 2024. godine. Mnoge su se stvari desile u prošlosti na današnji dan, a mi ćemo se zajedno prisjetiti nekih od njih. Na današnji dan 1775. godine započela je opsada grada Bostona, početna faza Američkog rata za nezavisnost. Milicije New Englanda su tom prilikom u gradu okružile i zadržale britansku vojsku punih 11 mjeseci i na taj način spriječili strateško manevrisanje nad moćnijem neprijatelju. Američka vojska je pod zapovjedništvom Georgea Washingtona na kraju najduže bitke rata za nezavisnost, blokirajući morske opskrbne puteve, uspjela prisiliti Britance na povlačenje i osvojiti grad. 1808. godine rođen je Luj Napoleon III, car Francuske od 1852. do 1870. godine. Poslije poraza u Francusko-pruskom ratu zbačen je s prijestola, a u Francuskoj je proklamovana Treća republika. 1995. godine umro je jugoslovenski političar, pisac i disident Milovan Đilas. U početku bio je jedan od najbližih saradnika Josipa Broza Tita do 1954. Posle serije političkih članaka objavljenih u beogradskom dnevniku Borba, smijenjen je sa svih funkcija, proglašen je za državnog neprijatelja broj 1. Znate da svakoga jutra prelistavamo dnevne novine, tako i ove subote idemo da vidimo šta se to nalazi na naslovnim stranama dnevnih novina u Bosni i Hercegovini. Dnevni avaz ovoga jutra donosi i piše: vlast u RS-u ne prestaje, žestoki udar na državu. Pred čitavom svjetskom javnošću pokazuje se koliko je uzelo maha negiranje genocida, oštro upozorenje iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Ambasador u Srbiji negirao genocid, iranska bruka zbog Srebrenice, čitamo na stranici broj 3. Ono što smo i rekli na samom početku, evo nalazi se i na naslovnoj strani dnevnog avaza. Predstavljan je Emir Spahić imenovan za direktora, Barbarez preuzeo Zmajeve, čitamo na stranici 42 i 43. U ovom izdanju dnevnog avaza imamo intervju Edin Garaplija za avaz šta je Bakir radio u JNA, čitamo na stranici 4 i 5. Rezolucija nije prijetna srpskom narodu, stranica broj 2, New York, jasna poruka Bećirovića. Ko će roštiljati? Paprene cijene ubijaju draž 1. maja. Janje od 15 kg, 345 konvertibilnih maraka. To je ono što čitamo ovoga jutra kada je dnevni avaz u pitanju. Nezavisne ovoga jutra donose: poljoprivrednici iz BiH gube tržišnu utakmicu sa konkurencijom. BiH Agrar spao na jeftine proizvode, čitamo na stranicama 12 i 13. Dom naroda i dalje blokiran zbog izbornog zakona BiH. Bošnjaci napustili zasjedanje prije mjesec dana. Još se ne zna datum nastavka sjednice, čitamo na stranici broj 4. Sudski procesi u BiH često rezultiraju debaklom. Odgovornost izostaje. Hoće li iko odgovarati za skandalozne greške pravosuđa? Čitamo na stranici broj 5. Šta slijedi nakon što je Narodna skupština Republike Srpske donijela izborni zakon Srpske? Čitamo na stranici 2 i 3. Ratom urušeno djetinjstvo, Dejan je Drljić iz Plačkovaca. Moj otac i djed poginuli su istog dana, zato sam ostala u Srpskoj, čitamo na stranicama 8 i 9. Fudbaleri Borca na Koševu igraju derbi 27. kola Lige BiH. Pobjeda otvara vrata raja, čitamo na stranici 28. Večernji list ovoga jutra donosi: Josip Merđo uz pomoć EU BiH jača zaštitu intelektualnog vlasništva. Srpski miting u Banjoj Luci, usvojene odluke u Narodnoj skupštini RS-a, oštre reakcije Zapada. Ustavni stručnjaci podržali upozorenje Ustavnog suda Milanoviću: onaj ko krši Ustav Republike Hrvatske ne može biti mandatar. Danas politički magazin Obzor: stranke u Republici Hrvatskoj se dogovaraju kako će vladati građanima, a ne kako će građanima služiti. Sve policijske i sigurnosne agencije u BiH su na nogama. Skandal: vehabije vježbali gađanje pištoljima u vojarni kod Mostara, čitamo na stranici broj 6. I za sami kraj ovoga jutra oslobođenje na naslovnoj strani sa Šmitom i Cikom na izbore. Vlast RS-a je usvojila zakon da bi ga povukla, a entitetski MUP je izmislio brojke na mitingu. Zabrana Milanović, Ustavni sud je odlučio da Zoran Milanović ne može biti mandatar, čitamo na stranicama 8 i 9. Tu je i Sergej Barbarez, koji je zvanično novi selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Evo, to je ono što se ovoga jutra nalazi na naslovnim stranama dnevnih novina. Za više morat ćete prelistati više, a ukoliko niste ljubitelji hartije i tinte, onda svakako moja preporuka je da posjetite portal bhrt.ba. Tamo ćete saznati sve ono što trebate znati na početku jednog dana. A znate da uvijek treba zapjevati, kažu da se po jutru dan poznaje, pa ja ćutaću. Zatela kožu svoju slačim danjom te pokrijem. U meni seka tvoja plovi u njoj, ja ne stajem zbog nje. Sam srećan i da živim sam, ali od te slike ostao je samo ram. Ja mogu sve da lažem da sam sasvim obično, ali kad lažem ja to činim odlično. Čutaću zbog koga pijem, čutaću da loše mi je, hladne noći ledi čaše, hladne srce sve jače i jače. Čutaću još ove noći, onda više neću moći, da se krijem i da slutim, da si razlog zašto čutim. U svaku tugu reku suza ulažem, da niko ne vidi. Hladne noći lediš čaše, hladne srce sve jače i jače. Čutaću zbog koga pijem, čutaću da loše mi je, hladne noći lediš čaše, hladne srce sve jače i jače. Čutaću još ove noći, onda više neću moći, da se krijem i da slutim, da si razlog zašto čutim. Osjetljiva koža glave može predstavljati izvor neugodnosti i smetnju tokom svakodnevnih aktivnosti. Oko 60% žena i 40% muškaraca ima osjetljivu kožu glave. Razlozi su različiti. Koji su to razlozi, kako njegovati kožu, pitanja su čiji ćemo odgovor dobiti od doktorice Tamare Jovović, koja je naša gošća ovoga jutra. Dobro jutro, dobrodošli i drago mi je da pričamo na ovu temu zato što svi negdje imaju tu problematiku, bar nekad u životu. Dobro jutro prije svega i zaista tema je vrlo aktuelna i za muškarce koliko i za žene i tokom čitave godine. Malo sad u proljeće, ljeto, kada se malo više znojimo, dodatno postaje opterećenje. Evo kada spominjemo ljeto, da li zaista imaju vremenski uslovi i godišnja doba uticaj na kožu tjemena, odnosno kožu glave? Generalno, kompletna koža izložena je promjenama od vlažnosti u vazduhu, također i toplote. Shodno tome, tako i vlasište na kojem imamo veći dlaku i ukoliko imamo gušću kosu, posebno žene gdje je duža kosa, dolazi do dodatnog, ajde kažemo, proizvodnje znoja, lučenja loja i može doći posebno kod osjetljivog vlasišta do pojave problema s kojima se u principu poprilično teško nosimo zbog subjektivnog osjećaja svrbeža. Vrlo često dolazi do pojave ranica. Kod muškaraca najčešće se radi o folikulitisu, odnosno upali dlačnog folikula, upravo zato što ta masnoća zatvori folikularno ušće i dođe do upalnog procesa na samom vlasištu. Možda negdje i zaboravimo koliko je važna njega samog tjemena i to nam je koža. Nekako i od rođenja znamo da se zna pojaviti tjemenjača kod beba, pa bude posebna briga, posebna njega i onda nekako kako rastemo zaboravljamo zapravo, više se brinemo o tome kako nam kosa izgleda. Da li ona izgleda zdravo ili nezdravo, da li se redovno šišamo i odlazimo kod frizera, ali nekako zaboravimo koliko je važna njega samog tjemena i kože. Evo kada spominjem već i kosu, koliko šamponi utiču na tjeme i na promjene koje se dešavaju? Apsolutno. Znači, vrlo je važno naglasiti da zavisno od tipa kože vlasišta, treba i tipa kose definitivno. Mi moramo odrediti da li će osoba koristiti neki specijalizirani šampon. Vrlo često mi uzimamo komercijalne šampone koji onako, hajde da kažemo, lijepo mirišu ili imaju dobru marketinšku priču. Međutim, kao što je koža kompletnog tijela, tako i vlasište je vrlo individualno. I obično se pacijenti meni kao dermatologu najčešće jave kada dobiju neki problem. Obično muškarci opadanje kose, isto kao i kod žena. Ali u principu da bi došlo do opadanja, prije svega sve promjene krenu upravo na vlasištu koje krene da se malo upali, znači crveni, dolazi do eritema, inflamacije, a vrlo često to može da bude upravo rezultat neadekvatne njege i korištenja proizvoda koji nekada idemo da varijantu da oporavimo našu kosu, ali istovremeno oni su malo masni. Mi njegujemo na vrhove koji su obično kod žena tretirane farbom ili blanšom suhi, ali istovremeno dolazi do okluzije, odnosno zatvaranja kože vlasišta koja strada, upali se, onda u posljedici imamo i slabiji kvalitet kose, a istovremeno pojavu seboroičnog, recimo, dermatitisa koji je iznimno čest. Kada govorimo sada o neinfektivnim oboljenjima. A koja su još oboljenja koje zahvataju tijelo? Znači, ono što je najčešće u praksi je seboroični dermatitis, to je jedan eritem, odnosno crvenilo sa žučkastim krasticama koje se pojavljuju kao jedna vrsta peruti, hajde da kažemo, odnosno one tjemenjače iz ranog doba koje može da budu masne, mogu da budu suhe, bijeličaste. Vrlo čest je folikulitistos, te upale kao aknice, tako to pacijenti opisuju na vlasištu, češće kao kod muškaraca, ali isto tako imamo infekcije koje su vrlo česte, naročito za posljednje vrijeme kod djece, odnosno tine, gljivična infekcija, da mikrosporum canesom ili trihofiton, to su gljive koje se vrlo lako mogu dobiti, najčešće kod djece na nekim sportskim aktivnostima i one se mogu manifestirati upravo pojavom ili krastice, ali u nekim formama i pojavom, da kažemo, bude kao gnoj koji se cernira iz područja vlasišta. I uopšte izgleda onako poprilično dramatično i zahtjeva sistemsku antimikotičnu terapiju. Tako da ono što je vrlo važno jeste ne tretirati tu kosu na svoju ruku. Detektovati problem. Detektovati definitivno problem. Ja sve svoje pacijente pošaljem definitivno da urade mikološku obradu, bakteriološku obradu, zato što nekada i sa manjim simptomima dođe izolovana neka gljiva druga koja u stvari, ako bi ne bi je tretirali adekvatno, dobili bi jednu reakciju koja bi izgledala upravo ovako kako sam opisala, znači poprilično dramatično, pa to moramo liječiti na vrijeme. Ali vratila bih se samo na šampone. Znači, izbor šampona je jako, jako važan. Dosta konzervansa, sulfati, parabeni, alkoholi koji se koriste u mnogim šamponima pod raznim vrstama skraćenica, pa onda to sada već su se pacijenti, odnosno građani, onako već upoznali. Tako, traži se da nema u svom sastavu upravo iz razloga zato što dodatno oštećuje posebno osjetljivo vlasište, a kažem većini žena je osjetljivo zbog izloženosti raznim vrstama farbi i tretmana, upravo da bi njegovali kosu, a posljedično oštećuju svoje vlasište. A evo, spominjemo šampone, nešto što je aktuelno. Posebno kod žena su šamponi za suho pranje kose. Koliko oni dodatno učine sve ono što ne bi trebalo da se učini kad je teme u pitanju? Mislim da svi imamo već iskustvo vezano za suho pranje kose, odnosno šampone koji imaju u sebi kao pranje koji faktički vama omogući da kosa samo izgleda čisto, a u posljedici da izvrši okluziju, znači samog folikula. Preslačenje kao? Faktički dođe vam jednostavno kao jedan sloj se napravi na samom vlasištu, samoj koži vlasišta i onda u posljedici vrlo često dođe do pojave folikulitisa, ali i kontaktnog alergijskog dermatitisa koji je vrlo, vrlo čest. Postoje različite vrste tih šampona za suho pranje, međutim nijedan nije idealna opcija i ukoliko se baš mora koristiti, neka zaista se dođe u neku situaciju gdje je to neophodno, da to bude u iznimno rijetkim situacijama, a ne za svakodnevnu upotrebu. Zato što upravo... Evo na društvenim mrežama savjetuju baby puder ili gustin iz kuhinje. Vidite, baby puder se prije nego što je izmišljen šampon za suho pranje koristio u tu svrhu. Međutim, već je u mnogim zemljama, posebno u Americi, taj baby puder generalno se ne koristi ni kod djece zbog njegovih nekih štetnih djelovanja uslijed udisanja. Međutim, nisam uopšte zagovornik korištenja bilo kojih proizvoda za suho pranje zato što, kažem, može povremeno, ukoliko je neophodno u nekakvoj situaciji koja to zahtijeva da nema se vremena oprati kosa, ali to definitivno nije izbor jer u konačnici u dugotrajnim korištenjem sigurno dovodi do problema sa vlastištem, čak i kod osoba koje nikada nisu imale niti jedan problem. Često ljudi komentarišu svrbi me tjeme i kosa mora da je prljava ili da je od laka. Pa vidite, kosa zaista svrbi i od toga ako nije redovno higijenski tretirana, ali isto tako korištenjem laka ili nekih krema za kosu. Međutim, svrbež vlasišta obično bude znak određenih promjena na tjemenu. Ja najčešće uradim pregled dermatoskopom, odnosno aparatom kojim gledam i mladeže. S njim se može pogledati i vlasište gdje mi možemo tačno vidjeti kakvi su krvni sudovi vlasišta, kakav je to izlazište folikula, da li imamo dovoljan broj dlaka, može se uraditi kompletna analiza gdje mi možemo procijeniti da li imamo, posebno kod osoba kojima opada kosa, da vidimo koje su dlake u kojoj fazi rasta, da li je normalno, imamo pojačano. Jer vidite, i kosa opada zbog nekih internističkih problema, od štitne žlijezde, od nekog fokusa, može biti upala zuba. Kosa zna opadati 3 mjeseca nakon nekog stresnog događaja. Da, imali smo i period korone kada smo... Tako je. Inflamatorne promjene. Tako da potrebno je uraditi jedan ozbiljan pregled čim osjetite svrbež, pa neka mi ćemo utvrditi da se ne radi ni o čemu. Ali upravo ovo što sam ranije napomenula, da određene gljivične infekcije koje u svojem krajnjem stadiju mogu biti vrlo, vrlo ozbiljne, upravo počinju sa svrbežom i vlasištem. Često prisutna perut, evo pominjali smo, ali nekako ljudi vide ili neki TV image spot ili na društvenim mrežama ili im neko preporuči, a zapravo negdje sam pročitala da ima više vrsta peruti i da svaki šampon koji je možda za suho tjeme, nije za ono masnije, ima različite vrste ljuspica, perut, kako sam shvatila? To je ono što sam upravo objašnjavala, seboroični dermatitis, gdje imate ljuskice koje su bukvalno, nalaze se na samom vlasištu zalijepljene, a imate ono klasično kako mi doživljavamo perut, kao bjeličaste ljuspice koje se vide na odjeći. Shodno tome dermatolog procjenjuje i kad nakon pregleda samog vlasišta procjenjuje koja je vrsta dermatitisa, da li je dovoljna samo topikalna terapija ili je potrebno uključiti i sistemsku terapiju za tretiranje vlasišta. To uopšte nisu zanemarljive stvari i vrlo je važno. Često zaboravimo zapravo da je, šta je zapravo organizam, da je to jedan sistem organa i da svaka ta ćelija unutar organizma ako zakaže, onda ni taj sistem ne može dalje da funkcioniše kako treba. Pa koža, kosa, nokti jednostavno reagiraju među prvim na različite vrste podražaja u samom organizmu. Nekada upravo pacijent koji malo više obraća pozornost i na svoju kožu, kosu i nokte može puno ranije otkriti neki internistički problem i adekvatno reagirati ako zna da prati signale koje mu šalje tijelo. Iz tog razloga ja uvijek sugeriram. Suština je, naravno, da imamo lijepu, zdravu kožu, ali moramo malo obratiti pozornost i vidjeti da li se nešto mijenja i kako mi sami reagiramo na različite vrste podražaja. I evo za sami kraj, da li je štetno pranje kose prečesto? Vidite, ne možemo, mi živimo u jednom vremenu poprilično brzom gdje je ipak očekujemo... I zagađen zrak, tako da nisam zagovornik svakodnevnog pranja kose, ali mislim da 2 puta sedmično, maksimalno 3 bi bilo nekako optimalno i u uslovima zagađenosti urbanih sredina gdje i živimo u sistemu života. Preko toga dolazi do pretjeranog lučenja masnoće, onda se kosa dodatno masti. Hvala puno, doktorice, za gostovanje. Vjerujem da smo razjasnili neke stvari i ono negdje što ste najvažnije rekli, da ljudi osluškuju sebe i svoje tijelo i da prate bilo kakve promjene u sebi, ali i na svojoj koži. Tako je, hvala puno. Hvala vam. Evo, čuli ste koliko je važno da njegujemo svoju kožu i da osluškujemo svoje tijelo. Doktorica Jutra za sve, gošća Jutra za sve bila je doktorica Tamara Jovović. Platforma Entrio, predstavljena na Entrio Baki Kof događaju održanom juče u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Događaj je okupio organizatore najvažnijih bosansko-hercegovačkih događanja, koncerata, festivala, konferencija, sportskih događanja i predstava, te su predstavljene prednosti tiketing platforme Entrio. Najveća regionalna tiketing platforma Entrio stigla je i u Bosnu i Hercegovinu. Entrio se od svojih početaka u 2011. godini razvio u najnapredniju regionalnu self-service platformu za organizaciju događaja, distribuciju ulaznica i registraciju posjetitelja, koja je u 2023. godini izdala 1 milion ulaznica za preko 3000 događaja u Hrvatskoj, Sloveniji i Bosni i Hercegovini. Vidjeli smo zapravo veliku prednost na tržištu Bosne i Hercegovine za jednu platformu koja donosi modern pristup prodaji ulaznica, moderni pristup upravljanju događanjima. Velike stvari je zapravo što uz naše iskustvo od preko 13 godina i tim od 30 ljudi koji se strastveno bavi razvojem platforme i zapravo edukaciju organizatora da prodaju što više ulaznica. To svo znanje ćemo prenijeti sad na tržište Bosne i Hercegovine i omogućiti puno bržu prodaju, pouzdaniju uslugu i puno bolje korisničko iskustvo za publiku koja će moći napokon imati pristup najvećim regionalnim događajima putem entrio.ba. Entrio prodaje ulaznice za najpoznatije regionalne događaje i svjetske brendove poput Ultra Europe, Exit i Seastar festivala, arenskih koncerata Dine Merlina, Džibonija, Saše Matića te brojnih drugih regionalnih događaja. Kao dugogodišnji partner, Entrio je s nama surađivao na prodaju ulaznice u Hrvatskoj. Isto tako sam jako sretan da možemo i danas pokrenuti prodaj i u Bosni i Hercegovini, a sa ciljem da što više posjetitelji, što više ljubitelji elektronične glazbe mogu doći i biti dio iskustva Ultra Europe koji će se održavati ove godine 10. izdanje. U zadnjih 10 godina je više od 2,5 miliona ljudi došlo i uživali su na Ultra Europe i vjerujem da će i ove godine biti još veći spektakl gdje će ljudi moći doživjeti ono što se vidi u cijelom svijetu tu u našu regiju, u Splitu i u Hrvatskoj. U Bosni i Hercegovini trenutno su u prodaji koncerti Jelene Rozge, Matije Cveka, Adija Šošeta, gruzijskog baleta, ulaznice za prekrasan vodopad Kravice te niz drugih zanimljivih događaja čiji broj svakim danom sve više raste. U saradnju sa Entrijom smo pokrenuli poslovnu akciju za građani Bosne i Hercegovine, 99 eura ulaznica isključivo preko Entrio, isto tako akcija 4+1, što je najjeftinija karta koja se sad trenutno nudi u svijetu za Ultru, tako da je to prigoda da svi koji žele da uživaju na Ultru mogu sada za najjeftiniju cijenu kupiti ulaznice. Planiramo se širiti i dalje. Naša vizija je da postanemo broj 1 platforma u jugoistočnoj Evropi po broju događanja i broju prodanih ulaznica. Trenutno smo na odličnom putu da to i postanemo i naša zapravo vizija je u tom smjeru i u sljedećim godinama će se to i ostvariti. Entrio platforma namijenjena je organizatorima velikih i malih događaja koji žele na brz i jednostavan način unaprijediti i povećati prodaju ulaznica, pojačati promociju, svojim posjetiteljima olakšati kupovinu online i na prodajnim mjestima te iskoristiti brojne detaljne analize koje Entrio organizatorima pruža u svako doba dana i noći putem jednog klika na mobitelu. Vjerovatno se sad pitate šta je sve to ovdje u studiju, kakve su ovo knjige. Vjerovali ili ne, imamo sjajnog gosta ovoga jutra, diplomirani inženjer fizike, meteorolog, urednik Zoran Vakula, omiljeno lice TV ekrana, jutros u studiju C, predstavit će nam svoju pjesničku zbirku, odnosno šta će on to danas predstaviti publici u Sarajevu. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što govorite i što ste došli ujutro za sve. Dobro jutro, naježili ste, hvala lijepa, po prvi puta na BHTV. Zaista, evo, baš smo sretni da se ovoga jutra družimo, prije svega što ćemo kasnije tek pričati o meteorologiji, a sad ćemo pričati o ovim sjajnim stvarima koje radite. Zapravo vi se bavite pisanjem negdje od djetinjstva, od neke 10. godine, ako sam to dobro upratila. Da, dobro ste se pripremili, pišem još od osnovne škole. Tada sam, ako se sjećate, vi ste mlada, ono je pisačeg stroja, pisače mašine. Kako da ne, ono kuckanje. Indigo papire. Ako se pogriješi, gotovo. Tako je, puno teže je to bilo nekad nego danas. Tad sam već objavljivao pod navodnicima, kako to zvuči gordo, tipkao svoje prve časopise, barem sam ja to tako doživljavao, sa mojim tekstovima i rimama i križaljkama. Učio sam u osnovnoj školi u kinoklubu Slavica u Pitomači, dakle selo moje malo u sjevernim krajima Hrvatske, u Podravini, o snimanju, o pisanju scenarija. Nakon toga završio srednju školu matematika i informatika, pa fakultet PMF, rekli ste inženjer fizike sam, što se možda i vidi po mom izgledu. Ali pisanje mi je od uvijek bilo dodatna aktivnost, dodatna želja. I hvala Bogu, imam sreću da u ovom poslu meteorologa i urednika na Hrvatskoj radioteleviziji objedinjujem puno toga što sam počimao još u osnovnoj školi. Stoga poruka roditeljima, dajte djeci nek rade što je moguće više slobodnih aktivnosti. Nažalost, nisu ko nekad u naše doba sve besplatne, moraju se plaćati, ali nikad se ne zna što dijete, ovo što nauči od početka, u mladim danima može koristiti kasnije. Evo, i ove slikovnice i dvije zbirke meteorima koje sam objavio su rezultat zapravo tog mojih slobodnih aktivnosti još iz djetinjstva. Evo ono što ste negdje dobro rekli, a i malo čas je doktorica rekla koliko je važno da osluškujemo naš organizam. Sa druge strane, toliko je važno da osluškujemo našu djecu koja provode vrijeme sa nama, da negdje vidimo i njihove afinitete i želje. I često ljudi komentarišu moj sin ili moja kćerka, pa oni baš i ne vole da čitaju. I onda se postavlja pitanje, pa da li ste im vi kad čitali? Ovo su upravo neke stvari, odnosno slikovnice i sve ono što radite namijenjeno za sve. Ne samo za mališane, nego nekako da zajedno uplavimo u tu neku priču, jer trebalo bi, bar to tako i stručnjaci kažu, još u trudnoći čitati bajke i listati slikovnice, pjevati i sve ove talente pokušavati razraditi. I vi ste nekako došli na ideju da sve ovo ilustrujete, odnosno napišete, da se ilustruje i da nastaju zaista jedne sjajne priče. Sam tekstovi su nastali zato što su me moji Hrvatske radiotelevizije počeli zvati, kad sam počeo raditi 1996. godine u informativnom programu, počeli su me zvati i u dječji program, obrazovni program, školski program, da objašnjavam djeci o meteorologiji, o neke meteorološke pojave. I tu su nastale skice ovih slikovnica koje sam nakon toga dorađivao i čekao, ne bi li naišao na ilustratora koji bi to sve ilustrirao, jer ja ne znam ovako crtati. Ove prekrasne ilustracije djelo su Nika Titanika, poznatog hrvatskog ponajprije karikaturista, najpoznatijeg možda, a zatim i ilustratora, dizajnera, koji je nakon jednog druženja, ne znam znate li da sam organizirao i izložbu meteo karikatura, i tu smo se zapravo kliknuli. Pitao sam ga, znaš li nekog ilustratora koji bi htio ilustrirati moje slikovnice? Kaže, ja sam ilustrator. Ja sam taj. Nisam ni znao, ja sam njega doživljavao kao karikaturistu. I sljedeće jutro već rekao, može, idemo raditi. Dakle, da je nastala Vjetropirasta, koja malo igra riječi u hrvatskom jeziku. Kažu da se ona najviše traži. Ona je prva i najprodavanija do sada, a i više smislena je. Ovo Vjetropirast zna se da znači i ne samo vezano za meteorologiju, nego i malo razuzdan, svojeglav. Nakon toga oblačasta, pa sunčasta, paholjasta, kapljičasta i munjasta, koju neki kažu da je munjevita i koje kakva drugačija. Dakle, ideja mi je djeci, i to ponajprije starijim vrtičarcima, znači predškolci i nižim razredima osnovne škole. Koji tek ulaze u neke školske obaveze i koje ih čekaju. Podučiti ih neke osnovne meteorološke pojave. I promocije koje imam po Hrvatskoj, a prošle godine i pol sam prošao preko 40.000 km po Hrvatskoj, po vrtićima, školama, dobrovoljnim vatrogasnim društvima sam čak bio i po nekim župama. Gostovao sam i u Fornici i u Uskoplju, u BiH. Svuda ste bili. Šta pitaju djeca najviše? Tornado je glavna stvar. Hoće li ga biti kod nas? Hoće li ga biti, to već neki znaju. Dakle, tu se sad vidi ko radi s roditeljima, odnosno koji roditelji rade s djecom, djeca već su upućenija. Ono što preporučam, nemojmo djecu držati pod staklenim zvonom. Dajte im da razmišljaju, da se razvijaju, odgovarajmo im na pitanja koliko god to, a i ja sam roditelj, roditeljima nekad jako često bude teško, naporno, nakon teškog radnog dana. A djeca, a zašto ovo, a zašto ono? E pa to je nekad bilo tako. Nisu tek onako bile one knjige 1000 zašto, 1000 zato, a danas ih, nažalost, sve manje i slabo se i koristi. Ili zamjenjuju, nažalost, tableti i računala. Ove slikovnice su ideja dodatna. Maknemo djecu od računala u malom danima. Vratimo djecu nama i prirodi. Dakle, ove slikovnice bi djecu trebale podučiti što promatrati u prirodi, gledati u oblake, ljeti, leći na zemlju, na travu, toplu i gledati oblake. Evo i Vedrana je legla. I lebe, tako je. Oblaci ti divni oblaci, maštala je Vedrana jednog dana ležeći na travi, pogledom uprtim u nebo. I ovo mi se dopada za oblake. Neki kažu da su nebeski vodovod. Tako je. To je znači opet stvar mašte. I onda je nakon toga slijedi objašnjenje zašto su nebeski vodovod, kako se stvaraju kišne kapi, kako se stvaraju snježne pahuljice. Znate li koja je najveća snježna pahuljica, zapravo pahuljetina koja je ikad nađena u svijetu? 38 cm imala gotovo širine ove slikovnice. Dakle, u Americi je nađena. Nažalost, nije smrznuta, tako da je... Ali ste vi tu slikovito prikazali. Nik Titanik. Dakle, edukacija ponajprije o prirodnim pojavama, ali u svakoj slikovnici nije samo slikopriča, nego je i na kraju enigmatski dio. Dakle, edukacija djeci o enigmatskom ponašanju, razmišljanju, premetaljke, ispunjaljke, odnosno križaljka, bojanka. Tako da, nadam se, po ovome što imam do sada reakciju, djeca su zadovoljna, traže još, već dobivam pitanje kada će sljedeća slikovnica. Ja sam ujedno, odnosno ponajprije meteorolog i urednik, a tek na drugom mjestu pisac za djecu, tako da treba malo vremena za sve aktivnosti. Evo vi ste sa kćerkom nekako kroz odrastanje, vjerujem, dosta toga čitali, dosta toga namaštavali. Kakvi su evo njeni komentari na sve ovo što radite? Nažalost, slikovnice, kako nisam našao ilustratora, nisu izašle kad je ona bila mala, ali njoj sam povremeno pojašnjavao neke meteorološke stvari, iako nije se dala previše. Ja to znam, ja ovo, ja ono, tako da teško je to kad roditelj želi pojasniti neke stručne stvari djeci, a dijete zna da sam ja meteorolog i onda onako. To sam ja već naučila, želi znati više od roditelja. Ono što mi je važno kod nje, ona je pregledala sve slikovnice prije nego što su izašle i recimo kod pahuljaste mi je prigovorila to nisi u pravu. Zašto? Zato što sam ja napisao da ljudi ne vole bljuzgavicu, bljuzgu. Znate, ono kad snijeg padne pa se otopi. A ima djece koja vole da skaču. To je predobro. Pa eto, tako, baš vam hvala što ste na strani moje čerke. Tako da sam morao promijeniti čak i tekst. Ja sam napisao da ljudi ne vole bljuzgavicu, zato što je vlažno, blatno sve, a nakon njezinog ispravka piše u slikovnici, djeca se vesele klizanju, a i hodanju po bljuzgi ili bljuzgavici, tlu raskošeno mokrim snijegom. Kad šljapka, baš je cool. Jel baš cool? Pa djeci jeste. Dobro. Evo, publika će moći da vas vidi na Skenderiji, sajam knjiga i sigurna sam da će vas pronaći i postaviti brdo nekih pitanja iz svih ovih slikovnica. Dakle, Dom mladih ili Dječji grad u 11 sati bit će promocija slikovnice. To ne samo na hrvatskom jeziku, nego i na engleskom jeziku, a dodatna zanimljivost vezana za BiH, što je prevoditeljica s hrvatskog na engleski jezik, novotravničanka Sandra Dujmušić. E, pa sve ste uvezali. I hrvatski, i bosanski, i evo i engleski. Tako je. Za sami kraj ne mogu da vas ne pitam, ali samo ćemo kratko. Rekli ste da sigurne prognoze ne postoje. Kako će nam ovo ljeto biti? Znamo da ne može biti sigurno, ali evo čisto da vidimo šta nas očekuje. Vrlo velika vjerojatnost. I u Hrvatskoj i u BiH, dakle ovaj naš dio Evrope, će i ovo ljeto biti iznadprosječno toplo, što ne znači nužno da će biti toplinskih valova koji mogu djelovati na zdravlje, ali za to je vrlo velika vjerojatnost jer su i ti toplinski valovi, dakle dugotrajnija razdoblja s temperaturom zraka iznad 30, što više iznad 35 stupnjeva Celzijusa, sve učestalija u prošlih desetljeća. Ne znam jeste li svjesni, ali zadnjih 30 godina, a pogotovo zadnjih 10 godina je najtoplije razdoblje od kad postoje mjerenja na ovim prostorima, a ona seže još od sredine 19. stoljeća. Dakle, živimo u jednom iznimno toplom razdoblju. Naravno, imamo povremeni zahladnjenja kao što je ovaj tjedan. Jutro smo grebali staklo. Ali smo isto tako imali početak travnja, aprila, odnosno prvih 100-tinjak dana ove godine je bilo toplo u većini mjesta ovog područja kao nikada do sada u povijesti mjerenja. Dakle, to što imamo povremena zahladnjenja, padove temperature, oni su puno kratkotrajnije i manje intenzivno od onih vrućih razdoblja. Hvala vam puno za gostovanje i vidimo se da se još družimo sa knjigama i sa pitanjima. Hvala vam puno. Hvala vam. Gosta Jutra za sve bio je gospodin Zoran Vakula, meteorologa. Čuli ste i kakve sjajne slikovnice radi za mališane, ali uvijek kažem nisu slikovnice samo za mališane nego i za odrasle. Ovaj vikend u Sarajevu između ostalog bit će u znaku plesa jer će publika u dvorani Skenderije imati priliku uživati u nastupima vrhunskih solo plesačica i plesača. Naravno bit će tu i plesnih parova i grupa, a show predstavlja dvosatno čarobno putovanje kroz različite stilove i ritmove. Kolega Armin Berbić je na mjestu događaja. Sad ćemo da vidimo da li nam je Armin zaplesao ovoga jutra. Armine, dobro jutro i da li se već zaplesalo? Dobro jutro, Zvezdana, želim tebi i naravno svim našim gledaocima. Moram ti odmah reći kako smo od ranog jutra u dobrom ritmu, kako naša reporterska ekipa, tako i organizatori ovog plesnog spektakla. Biću iskren, ja nisam zaplesao, bila bi prava šteta da upropastim svojim neznanjem ili slabim znanjem sjajan nastup mladih plesača i plesačica koje ćete nešto kasnije vidjeti u okviru ovog našeg javljanja. Šalu na stranu, danas i sutra u Sarajevu zaista plesni spektakl jer su stigli u glavni grad Bosne i Hercegovine svjetski i evropski prvaci. Sa nama ovoga jutra je Enis Avdić, jedan od organizatora Gala Dance Showa. Gospodine Avdiću, prije svega dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro svim gledalcima Jutra za sve i evo, drago mi je da ste tu sa nama u Skenderiji. Pred nama radni, uzbudljivi, kreativni vikend. Šta ste nam to pripremili? Pa jeste, pred nama je zaista vikend pun prelijepog plesa, društva i evo, nadam se da ćemo nešto dobro naučiti. Ja siguran sam apsolutno da će gledaoci koji dođu u Skenderiju uživati u vrhunskom plesu. Mi smo već krenuli jučer sa privatnim radionicama za plesače. Evo, danas smo tu na skupnim, upravo je počeo čas sa svjetskim prvacima u 10 plesova. Nastavljamo večeras u odličnom ritmu kada će gledaoci na tribinama i imati priliku da vide neke od najboljih plesača svijeta i Evrope u ovom trenutku u različitim plesnim stilovima, a sutra nas tokom cijelog dana u ovoj istoj dvorani očekuje i međunarodni turnir, odnosno plesno takmičenje u modernim plesovima. U uvodnom dijelu spomenuo sam i vi ste rekli svjetski i evropski prvaci stigli u Sarajevo, izdvojite nam neka imena. Evo, danas su sa nama Viktor Sabo i Vanja Vujić koji su aktualni svjetski prvaci u 10 plesova. Tu je i Maša Janjušević iz Srbije koja je prošle godine bila i evropska i svjetska prvakinja sa svojom grupom u modernim plesovima. Imamo sjajnog momka iz Londona, Josha Denijera, jedan od najpopularnijih hip-hopera u Evropi u ovom trenutku. Danas je sa nama u Sarajevu Dukan Tran, jedan vrhunski koreograf iz Vijetnama koji inače živi i radi u Mađarskoj. Jedan od najboljih svjetskih parova u latinoameričkim plesovima, Jari Paolone i Erika Cuca su iz Italije, su također tu sa nama. Evo, zaista očekuje nas jako, jako dobar program. Mi se radujemo da smo sve ove naše plesne prijatelje sakupili tu. Imamo učesnike iz 8 zemalja i nekako, evo, lijepo sve izgleda, atmosfera je pozitivna, kako i ne bi bila. Mi plesači smo uvijek onako pozitivni. Tako je. Bosna i Hercegovina će također imati svoje predstavnike. Koji? Prije svega ja bih izdvojio dva predstavnika, odnosno tri. Ivona Čurić koja nam dolazi iz plesnog kluba Astore iz Sarajeva, koja je aktuelna svjetska viceprvakinja u kategoriji Latin Solo, koju možete i vidjeti trenutno na treningu iza nas. Grupa Virus koji su aktuelni viceprvaci svijeta u showdansu. Također iz Bihaća dolazi nam sjajni duo koji je prošle godine isto osvojio bronzu na evropskom prvenstvu. Tako da, a pored njih ćete vidjeti i najbolje predstavnike sarajevskih plesnih klubova, njih 7, tako da vjerujem da će zaista publika uživati i imati i tekako vidjeti kvalitetan ples. Nama je drago da među ovim prvacima koji nam dolaze iz inostranstva imamo i naše snage, imamo šta da pokažemo. Ples u Bosni i Hercegovini zadnjih godina rapidno raste i evo, počeli su dolaziti i rezultati. Ja se samo nadam da će to biti sve bolje i bolje. Za sve naše gledalce koji su zainteresovani, već ste mi ranije rekli, karata još uvijek ima. Karata još uvijek ima, bit će u prodaji na platovu centra Skenderija sve do večeras, odnosno do isteka raspoloživosti, jeli ukoliko se prodaju ranije zatvorit ćemo prodajne mjesta, ukoliko ne, do 8 sati do večeras kada počinje Gala Dance Show moći će kupiti karte. Za vas samo još jedno pitanje jer moramo malo razgovarati sa svjetskom prvakinjom. Kažete nam koji će se sve stilovi plesa plesati? Evo, iza mene možete vidjeti, znači mi smo pripremili latinoameričke standardne, jazz dance, contemporary, break dance. Ja sam zaboravio napomenuti da nam je tu i bronzani sa svjetskog prvenstva u break dance. Break dance je ove godine olimpijska disciplina. Po prvi put plesači će imati priliku boriti se za olimpijske medalje. Mi imamo prvaka Slovenije tu i momka koji je 3. na svijetu. Evo, u olimpijskoj dvorani Skenderiji na 40 godina olimpijade, mislim da je i to malo onako simbolično, pa evo, to je to, show dance, latin style, latin show, zaista probali smo okupiti različitu ekipu da sarajevskoj i bosansko-hercegovačkoj publici pokažemo svu onu ljepotu plesa. Puno hvala na ovom razgovoru, želimo vam što uspješniji plesni vikend u Sarajevu. Hvala vama. Poštovani gledalci, već sam rekao, sa nama ovoga jutra je i aktuelna svjetska prvakinja u kombinaciji 10 plesova. Nadam se da sam ovo dobro rekao, gospođice ili gospođa Vanja Vujić. Prije svega želim vam dobro jutro i dobrodošlicu u naš program, ali i u Sarajevu. Hvala lijepa, još bolje vas našla. Otkrijte nam kako se trenutno osjećate, kakvi su utisci prvi? Odlični. Organizator je stvarno pobrinuo se za sve, od hrane, vrlo sve gostoljubivo, sva ekipa je odlična. Znači, plesači koji su pozvani, koreografi, sve je vrhunska ekipa i baš se veselimo danas i podučavanju i performansu na večer. Ranije je jutarnji termin, ali evo možemo vidjeti kako se vrijedno radi, čemu upravo prisustvujem. Moj partner, Viktor Sabo, trenutno podučava sve učesnike sambi, s obzirom da mi plešemo i latinoameričke standardne plesove, odabrali smo za danas sambu. Mislimo da je to najatraktivnije većini sudionika. Ja sam se u uvodnom dijelu malo našalio sa gledalcima gdje sam rekao da nisam želio da svojim neznanjem ili slabim plesnim sposobnostima pokvarim cjelokupan dojam. Kažete nam, ovi mladi ljudi generalno kakvo znanje posjeduju, jeste li vi zadovoljni? Pa jesmo. Svi imaju već neka znanja o tome. Neki su manje iskusni, neki više, neki su natjecateljskog, imaju više natjecateljskog iskustva, neki manje, ali zato su na kraju krajeva i tu da nešto nauče, da se inspiriraju, da se motiviraju, da vide kako to može i kad prisustvuju ili ili gledaju danas ovaj show na večer, sigurno će im ostati u lijepom sjećanju. Enis je spomenuo kako u Sarajevo stižu, kako su stigli predstavnici 8 zemalja, koliko će upravo ovaj događaj u glavnom gradu Bosne i Hercegovine svima njima biti od koristi da razmijene znanja i iskustva, jednostavno da budu što bolje pripremljeni za sve svoje naredne nastupe. Da, pa sigurno puno, ja bih rekla sigurno puno. Pa i ja, kad mi završimo ovaj svoj dio radionice podučavanja, mi ćemo isto ostati na drugim radionicama, jer nas baš zanima, jer kao što sam već rekla, organizator je stvarno doveo vrhunske profesionalce i mislim da svi skupa imamo dosta toga za naučiti. Puno vam hvala na izdvojenom vremenu u ovom razgovoru. Znam da ćete uživati u plesu, ali iskreno želim da uživate i u Sarajevu. Hvala lijepa. Poštovani gledaoci, ukoliko nemate nekih posebnih planova, možda baš gala dance show ovdje u dvorani Mirza Delibašića u Sarajevu, danas i sutra bude vaš izbor. Ja znam da moja kolegica Zvezdana Stojaković posjeduje izuzetne plesačke sposobnosti. Ako već nije zaplesala u sklopu današnje emisije, moguće da će to, poštovani gledaoci, uraditi sve do 9:30. Upravo tako, kolega Berbiću, svako ima neki talenat. Već znamo da je sport tvoja jača strana, ja volim da plešem. Već sam se isplesala uz Marka Luisa na početku, kasnije ćemo imati muzičkog gosta, bit će još plesa. Bio je ovo kolega Armina Berbić, javio se ovoga jutra iz Sarajeva, nešto kasnije donosi još jednu priču sa Wilsonovog šetališta. Ostanite uz Jutra za sve. Zašto BHRT? Podržavamo domaće autore, izvođače i izdavače. Njegujemo bosansko-hercegovačku muzičku tradiciju. Čuvamo i razvijamo dječje muzičko stvaralaštvo. U našoj arhivi čuvamo neprocijenjivo autohtono muzičko blago. Emitujemo 6 internetskih radijskih stanica širom svijeta. Realizujemo kvalitetne muzičke emisije, koncerte i festivale. Imamo jedinstven orkestar. Imamo diskografiju prilagođenu savremenim svjetskim standardima. Kroz naše muzičke projekte prisutni smo u svim dijelovima Bosne i Hercegovine. Zato što volimo Bosnu i Hercegovinu. Sa tvrdokornom masnom mrljom mora se prati vrelom vodom, zar ne? Isprobajte Ariel Pods u novoj kartonskoj kutiji sa dodatnom komorom i tehnologijom razbijanja masnoće. Uklanja hladnom vodom masne mrlje koje su ranije ostajale čak i nakon pranja u vreloj. Zato perite hladnom vodom sa Ariel Pods i uštedite i do 60% električne energije. Ariel Extra Clean Power. Zatvorite klikom i držite dalje od djece. Najbolje rođendansko slavlje čeka vas u Tehnomagu. Darujemo do 26% popusta na kompletan neakcijski asortiman do 22.4. Tehnomag, 26 godina vrhunske tehnike. Podijeli svoje uživanje. Ono je radost koju pronalazimo u svakom trenutku. Prezident, uživanje je važno. Pečena, zobena, hrskava. Granola bez dodanog šećera. Razvijena u suradnji s nutricionistima. Za velike i male. Boombox. Hrani pozitivom. Radoznalost je prirodna. Kinder surprise. Uzbudljiva. To je želja za otkrivanjem. Radoznalost je u svakom Kinder surprise-u. Emocija, igračka i sva neodoljivost okusa Kinder čokolade. Kinder surprise. Radoznalost je tako slatka. Jeste li klijent Raiffeisen banke? Jeste li zadovoljni uslugom? A znate li da ako podijelite to iskustvo i pozovete prijatelje da se pridruže Raiffeisen porodici, zajedno ostvarujete vrijedne pogodnosti? Jednostavno, skinite link za preporuku na raiffeisenbank.ba i pošaljite ga prijateljima, a oni neka odaberu paket i uslugu po svojoj mjeri. Učinite novog Raiffeisen prijatelja mogućim. Pozovite prijatelje da postanu dio Raiffeisen porodice i uživajte u novčanim pogodnostima zajedno. Raiffeisen banka. Učinite to mogućim. Napravljena sam od mišića i drame. Od čega si ti? Kokta, napravljena od najfinijeg bilja, prirodnog CO2 i bez kofeina. Hej, hej, kladim se da misliš da to treba staviti na jedan od ovih dugih ciklusa. Ali sa Feri Platinum Plus kapsulama dobiješ stvarno nevjerovatnu čistoću. čak i uz kratki ciklus pranja. Štedi vrijeme i energiju. Feri Platinum Plus kapsule imaju jedinstvenu formulu koja počinje djelovati čim dođe u dodir s vodom, brzo uklanjajući tvrdokorne mrlje. Prebacivanje s normalnog na kratki ciklus pomaže vam uštediti do 33% energije po pranju. Feri Platinum Plus, naše najbolje čišćenje čak i na kratkom ciklusu pranja. Solistički koncert najveće regionalne muzičke dive. Zvijezde čiji sjaj ne jenjava. Jedna i jedina. Lepa Brena u Sarajevu. 20. i 21. aprila u 20 sati. Dvorana Zetra. Ne propustite. Koncert za sve generacije. Karte dostupne putem sistema kupi-kartu.ba. Generalni medijski pokrovitelj radiotelevizija Bosne i Hercegovine. Ponovo smo u studiju C. Gledate Jutro za sve. Sa nama su i naši naredni gosti. U nastavku pričamo o tenisu. Sport koji, kažu, sve popularniji u Bosni i Hercegovini. Sa nama ovoga jutra Nikola Golijanin, teniser, i Saša Vuković, njegov trener. Hvala vam puno i dobro jutro. Dobro jutro. Nikola, od kada treniraš? Pa treniram od svoje 5. godine, tako da sam već nekih 7 godina u tenisu. Zašto si baš odabrao tenis? Pa ja sam ispred kuće sa svojim komšijom Žarkom Šarabom. On mi je prvi put dao reket u ruke i onda sam ja, meni se to svidjelo i rekao sam... Skoro svaki dan, a prije nego što sam počela se takmičiti, trenirao sam 2 puta sedmično. I da li je naporno sada kada svaki dan, pored školskih obaveza, moraš da imaš i ove sportske? Pa, jeste, jedino kad me trener malo poštedi. Kad igram poene, onda je lijepo. A ima li dana možda kada ti se ne trenira, ali ipak odeš? Pa, nema. Jedino petkom kada se dogovorim sa drugarima najveće da izađemo napolje, trening pomjerimo malo ranije. Evo sada mogu slobodno da kažem iskusan teniser, s obzirom da osvajaš i veliki broj nagrada. Prvo mjesto do 12 godina u BiH, u Banja Luci, pa onda prije par sedmica u Mostaru. Već se sutra pakuju koferi, ide se dalje za Ulcinj i tu su razni nastupi. Šta je zapravo najvažnije po tebi kada je tenis u pitanju? Pa najvažnija je volja i želja. Volja da se ide na treninge, da nije mrško. Nije mrško da odeš na trening. Nekada moraš da preskočiš druženje sa drugarima, da odem, mislim, nekada da preskočim druženje. To je generalno nešto je najbitnije. A stignu li se školske obaveze? Pa stignu se, sve se stigne. Negdje, čini mi se, u svemu nam je najvažnija ta dobra organizacija i u sportu i u poslu, i sve kad se dobro posloži, sve se stigne, to je negdje i najvažnije. Koliko nam je evo danas tenis popularan u Bosni i Hercegovini? Pa ja smatram da je tenis jedan od popularnijih sportova u Bosni i Hercegovini. Teniski savez Bosne i Hercegovine broji nekih preko 60 klubova, što govori o velikoj popularnosti tog sporta. Također i na rekreativnom nivou u Bosni i Hercegovini je tenis vrlo popularan, gdje je faktički skoro svaki grad i mjesto u Bosni i Hercegovini ima jedan ili više teniskih terena. Šta je zapravo najvažnije kod tenisa? Pa ako pričamo sad o bavljenju tenisom, najvažnija je, ne znam, želja, volja, posvećenost, talenat, naravno, da bi se moglo baviti tim sportom, jer je to jedan od najkompleksnijih sportova generalno. I naravno, za te neke veće rezultate i uspjehe, taj finansijski dio, taj materijalna, ta podrška koja ne može da, ne smije da izostane. Evo, Nikola je rekao da trenira od svoje 5. godine. Kada djeca trebaju ući u sport, evo generalno i u tenis? Pa sad to nema neko striktno pravilo koji uzrast od kada treba da se počne. Sve to zavisi od nekih psihofizičkih sposobnosti djeteta. Uglavnom, neki period kada je ok da se krene sa treniranjem tenisa od 5. do 7. godine. Imamo mi slučajeva, mislim da i djeca i ranije krenu, ali eto, to je taj neki optimalni period kada djeca trebala da počnu da se bave tenisom. Kako i na koji način danas motivisati djecu da treniraju? Pa to je možda i jedno od najtežih pitanja sa kojim se susreću sportski radnici. Ali i roditelji. Pa i roditelji, naravno, da, u tenisu. Pa u principu kada tek počinje dijete sa tenisom, trebalo bi prilagoditi tenis djetetu, odnosno njegovim potrebama, a ne dijete da se prilagođava obavezama na treningu. Da, da, da. Što znači da treba napraviti neko pozitivno i prijatno okruženje za trening, napraviti neke, kroz igru iz početka, prvenstveno kroz igru i neke programe u kojima djeca uživaju i u kojima se osjećaju prijatno, stvoriti ljubav djeci prema tenisu da bi oni mogli kasnije, mislim da bi oni mogli da ostanu u tom sportu i kasnije da napreduju i idu prema nekim ka dobrim rezultatima. Spominjali ste podršku finansijsku. Da li je tenis skup sport? Pa jeste. Generalno spada u sigurno skuplje. Šta je u stvari najskuplje? Pa mislim, iz početka kad djeca tek krenu sa treninzima, to i nije toliko, mislim, ne zahtjeva toliko sad neki pretjerano veliki finansijski izlaganja, ali ako dijete ima neke afinitete i ako je dobro u tenisu, kasnije se ti troškovi generalno povećavaju, tako da... Više se trenira, mijenjaju se reketi, španuju se reketi, žice se nove nabavljaju, sve su to negdje troškovi. Putovanja, turniri, smještaj, prevoz na turnire, sve su to neki finansijski izdaci koji sad u zavisnosti od količine i nivoa i uzrasta djeteta, a poslije odraslih igrača, varira njihova veličina, mislim, tih troškova i to. Nikola, ti si učestvovao i na otvorenom prvenstvu kada su bile i zimske igre, odnosno zimsko državno prvenstvo. Imaš li uzore? Pa imam Novaka Đokovića. Prije, dok sam bio mali, Rafael Nadal mi je bio uzor zato što je bio ljevak kao i ja i volio sam da gledam njegove snimke na YouTube kako udara. Mislim, kako izvodi neke poteze, to sam i ja pokušavao da uradim. I Alcaraz je ljevak ili nije? Nije. Dešnji. Pa lijepo imati uzore. Evo, mnogo pobjeđuješ, nastupaš, osvajaš medalje. Kakav je osjećaj? Pa osjećaj je lijep, zato što svjesni ste toga da ste posle napornog rada čitave sedmice, možda čak i čitavog mjeseca, taj pehar i medalja dođe kao, što bi rekli, šlag na tortu. Imaš li neke svoje posebne taktike kada igraš? Šta je najvažnije? Generalno u tenisu nema jedna taktika. Za svakog protivnika je različita taktika. Ako poznajemo ja i trener protivnika, onda zajedno smislimo neku taktiku. Znate njegove slabosti i vrline. A ako ne poznajemo protivnika, onda na zagrijavanju prepoznam njegove mane ili prednosti. Evo, kakve su želje i ambicije za dalje? Pa sigurno da postanem najbolji tenisijer na svijetu, da osvojim velike turnire kao što su Grand Slamovi i Masters turniri. Moram da ti kažem, kogod je gostovao ujutro za sve, mi smo mu bili sretni i donijeli sjajne rezultate. Vjerujemo da ćemo za par godina kada se budemo družili ovdje čuti da si osvojio neke vrhunske medalje i da ćemo se družiti kada postaneš top 1 u svijetu, da nas nećeš zaboraviti. Hvala. I evo za sami kraj za trenera, koliko je važna ne samo podrška porodice za samog takmičara, tenisera, koliko je važna podrška zajednice i države, kakva nam je infrastruktura kada je tenis u pitanju? Pa što se tiče infrastrukture, u Bosni i Hercegovini za neki juniorski, mislim kadetski juniorski uzrast, postoje adekvatni, da kažem, dobre uslove za razvoj mladih tenisera. Sada nastaje tu problem kada se prelazi u neki profesionalni dio i taj seniorski. Tu malo nedostaje infrastrukture prije svega i broja i fonda igrača i tenisera sa kojima bi mogli kvalitetno da se radi, tako da su naši teniseri prinuđeni da u tim situacijama odlaze vani ili u neke države u regionu, Srbiju, Hrvatsku ili Italiju, gdje te zemlje opet nude bolje uslove za razvoj i dalje napredak tih tenisera. Ali konkretno što se tiče tog kadetskog i juniorskog dijela, to je sasvim ok situacija. Po pitanju infrastrukture, po pitanju podrške od strane države i ovih nadležnih institucija, pa ja smatram da bi tu moglo dosta više da se radi na tom polju. Kao i u svim sportovima, nažalost. Pa generalno, nažalost, da, jeste to tako. Ali eto, na razne načine može da se dođe do nekih ulaganja u taj sport, u organizaciju nekih. Vrlo je bitno, po mojom mišljenju, da postoji neki nacionalni teniski centar gdje bi u stvari to bio baza, to bila baza, da, za sve igrače talentirane koji bi tu se okupljali i pokušavali kroz rad da prave što bolje rezultate. Po mojom mišljenju, taj nacionalni teniski centar je potreba. Da. Za dalje. Hvala vam puno za gostovanje. Želim mnogo uspjeha u daljem radu. Sretno sutra i sretan put za Ulcinj. I sigurna sam da ćemo se ponovo družiti. Hvala vam puno. Hvala i vama. Gosti jutra za sve bili su Nikola Golijanin i Saša Vuković, tenis tim Viner. Mi u nastavku idemo da zapjevamo i to sa pogledom ispod obrva. Šta si htjela reći one noći kad si otišla? Stvarno te nisam čuo, mada sam htio. Kiša je glasno padala. Samo je jedna suza ostala za račun svih naših godina. Šta si htjela reći one noći kad si tiho plakala? Još jasno vidim sliku tvoje oči i razmazana maskara. Samo je jedna suza ostala za račun svih naših godina. Pogled ispod obrva, karmin tvoj na usnama, pocijepana košulja. Samo to se sjećam ja, čovjek bez imena, osuđena lutanja. Pogled ispod obrva, karmin tvoj na usnama, izgužvana postelja. Samo to se sjećam ja, čovjek bez imena, osuđena lutanja. Bosansko-hercegovački pjevač, muzičar i kantautor, gost jutra za sve, Gordan Dizdarević je Grk, više od 2 godine živi u njemačkom gradu Bonn i upravo idemo slikom tamo putem Skype-a. Dobro jutro i drago mi je da se družimo u jutru za sve. Dobro jutro, vama i svim gledalcima veliki pozdrav. Evo, premijerno jutro su jutru za sve, pogled ispod obrva. Da predstavimo odmah ekipu i kako se došlo do ideje da nastane pjesma Pogled ispod obrva. Pogled ispod obrva je posljednja pjesma koja je napravljena za album Za moju dušu. I zamislio sam da to uradim akustično u nekom minimalističkom fazonu sa vrlo malo instrumenta, a da mi u prvi plan izađe ta emocija i mislim da sam uspio u tome. Sad, šta je interesantno, pjesma je napravljena i snimljena prije 8 godina. A tek sam sad prije mjesec dana, kad sam bio u Sarajevu, odlučio sam da snimim spot za nju. Vidite taj zadnji stih Osuđena u Italiji. Evo, 2,5 godine sam već u Njemačkoj, pa nešto, to mi je bila neka poveznica, osjetio sam da treba sad da je predstavim. Zašto je stajala toliko dugo u ladici? Pa najiskrenije, da vam kažem, svaki kad autor je kukavica. Jako je teško pustiti pjesmu od sebe. Neka, meni je, barem tako, mnogo mi je lakše napisati pjesmu i dati nekome drugom nego sebi. Sebi uvijek tražim neke mane, uvijek izmišljam, možda bi mogao još da popravim ovo ili ono, da promijenim stih ovaj ili onaj. I uvijek ima ta jedna doza, ne mogu da kažem nesigurnosti, ali uslovno rečeno treme. I onda čovjek zadržava pjesmu jer to je kao dijete. Uvijek je čovjeka strah da ga pusti da ide. Ali kad ga pustiš gotovo, evo sad je gotovo. Sinoć je izašla i gotovo je. Nisu se još ni utisci slegli, tek treba da prođe neko vrijeme i da publika i prihvati pjesmu i onako da se slegne sve to. Ono što je zanimljivo da je nekako vama kroz sve vaše godine rada muzika je negdje bila i izlaz iz nekih teških situacija. Evo unazad nekoliko godina svašta se tu dešavalo. Napustili ste Bosnu i Hercegovinu, živite u Njemačkoj, bitke sa kojima ste se borili i evo danas lijepo vas je i vidjeti i čuti i drago nam je da nastavljate sa muzikom. Hvala vam. Ja naravno napustio sam samo fizički prostor Bosne i Hercegovine zbog nekih mojih ličnih razočarenja, nažalost, u situaciji, zbog situacije u zemlji koja je takva kakva je, a u biti nisam se nikad u životu odrekao Sarajeva i Bosne i Hercegovine, niti ću se odreći. Znači, redovno dolazim, volim i ponosim se time odakle sam, tako da nema šta, život ide dalje. Jednostavno, ljudi se prilagođavaju, traže gdje im je bolje. Ja sam sebi organizovao život 1500 kilometara daleko od kuće gdje mi je mnogo bolje. I onda mnogo sretniji sam i kad dođem u Sarajevo i mnogo bolje funkcionišem na svakom polju. Hvala Bogu što se tiče svih tih zdravstvenih problema, to je i za mene. Redovno radim, nastupam, to je to. I kakve su, evo za sami kraj, planovi za dalje? Planovi za dalje su vrlo dinamični. Znači, konkretno pjesma Pogled ispod obrva je početak jedne trilogije. U planu je da izbacimo 3 pjesme za redom, svakih 2 mjeseca po jednu. Sve 3 pjesme su totalno različite, ali sve 3 pjesme imaju poveznicu, a to je emocija i ljubav na prvom mjestu. Jer mi obično ljudi nismo svjesni šta imamo dok to ne izgubimo. U jednoj divnoj pjesmi jedna majka kaže čak mi i usisavanju onog našeg glupog tepiha fali. Znači nismo svjesni da imamo šta imamo dok to ne izgubimo. A kad izgubimo u 99% slučajeva je kasno. Tako da u biti sve 3 pjesme imaju poveznicu jedna s drugom. Svaka je cjelina za sebe. Konkretno pjesma Pogled ispod obrva, ja sam autor muzike i teksta, aranžmana, sve je snimano kod mene u studiju. Sljedeća pjesma koja dolazi na red odmah za 2 mjeseca zove se Čemu sad? To mogu jednu finu tajnu da vam otkrijem. Tu pjesmu je pisao Aldino, tako da vrlo će interesantna biti i video spot i aranžmanski. I treća za kraj, također moja autorska koja se zove Nesrećo. U biti u 6 mjeseci predstavljamo 3 pjesme sa tom jednom trilogijom. Zaokružujemo znači nekih 30 godina aktivnog sviranja na sceni. Nastupam i dalje redovno i to je to. Hvala puno za gostovanje. Sigurna sam da ćemo se čuti i ispratiti tu trilogiju, a ono što svakako ćemo uraditi je slušati ujutru za sve Pogled ispod obrva. Hvala puno za gostovanje. Hvala vama, najljepša pozdrav vama i vašim gledalcima. Gost jutra za sve bio je Gordan Dizdarević, Grk, predstavio novu pjesmu Pogled ispod obrva. Banjalučko proljeće stiže u ovaj grad i sa sobom donosi mnoštvo zanimljivih dešavanja za sve generacije. Ovogodišnja manifestacija započinje velikim proljećnim druženjem uz muziku, ples i sjajnu zabavu koja vas očekuje na ulicama grada Banja Luka već od 10:30. Zabava u parkiću ispred gradske uprave. A odred izviđača Pofalić i Novo Sarajevo prvi put organizuje susrete Sarajevsko proljeće na Vilsonovom šetalištu. Program će se sastojati od takmičarskog dijela, ali i zabavnog programa. Kolega Armin Berbić uspio je stići i na ovu lokaciju, pa idemo provjeriti da li je sve spremno za ove susrete. Zvezdana, drago mi je što mogu reći kako je zaista sve spremno za Sarajevsko proljeće ovdje na Vilsonovom šetalištu. Ekipe uveliko pristižu. Uskoro će uslijediti ceremonija otvaranja, prijava ekipa, ali naravno i start takmičarskog dijela. Ja neću više ništa otkrivati jer imam idealnu sagovornicu za ovaj događaj. Ema Selimović ovoga jutra sa nama. Ema, prije svega dobro jutro i dobrodošli u naš program. Dobro jutro, bolje vas našli. Hvala vam što ste nam došli. Naše je zadovoljstvo, idealno vrijeme za sada, Sarajevsko proljeće na Vilsonovom šetalištu. Ja sam rekao da je sve spremno, kako to izgleda iz vašeg ugla? Pa dobro je, malo stresno na početku, sad ono kako prilaze ekipe, gužva, ovo ono, ali dobro je, zadovoljni smo, spremamo se za otvaranje, mislimo da će biti jedan lijep dan danas. Kakve su prognoze, koliko ekipa će biti prijavljeno i odakle nam sve dolaze učesnici? Ukupno je 41 ekipa, 42, eto da vas ne slažem, iz 19 odreda i 13 gradova Bosne i Hercegovine. Najdalji nam dolaze iz... Evo sad ja da ne znam, da mogu majke ni da se kako treba prilagodim, ali imamo iz Zenice, iz Doboja, iz Visokog su došli, dolaze nam iz Tešnja, imamo iz čitave stvarno Bosne i Hercegovine, iz Mostara dole najviše, tako da eto, bit će super zabava. Imamo takmičarski, ali i zabavni dio, pa evo otkrijte nam kako izgleda taj plan i program takmičarskog dijela. Ovako, znači takmičenje počinje danas odmah poslije ceremonije otvaranja, znači iza 10 sati. Takmičar će se negdje do oko 3:30 otprilike takmičiti u nekim tipičnim poletarskim kategorijama, u izviđačkom znanju, čvorologiji, putnim znakovima, tako imamo svašta smo im nešto pripremili da ne odajemo im sve. Poslije toga u 4 sata počinje zabavni program, zabavni muzički program i onda na kraju u 5 sati ceremonija zatvaranja i proglašenje najboljih. Od ranog jutra ste počeli da objašnjavate ovim mlađim učesnicima kako, šta. Ja sam vas morao dovući pred kameru zbog našeg uključenja. Šta im je bilo sporno? Gdje su imali nedoumice? Ma nisu to nedoumice, to je čisto onako birokratija što se kaže da se kontrolorima predaju svi njihovi papiri, njihovi dokumenti, šta oni treba da rade, da se još jednom to sve ponovi. Mislim, to je uvijek svi imamo malo živci rade prije nego što treba okrenuti neki posao, pa tako i oni, pogotovo zato što su uglavnom mlađa raja. Upravo to sam vas htio pitati. Ja sam primijetio da su većinom ovdje mladi. Da li imamo i neki starijih učesnika? Pa takmičari su mlađi, takmičari su 7 do 11 godina. Što se tiče kontrolora i nas štaba, štab je naravno odrasli, 18+, vidjet ćete imamo tu, boga mi, od 17 do 77, što bi se reklo. A kontrolori su uglavnom 15, 16, 17 godina, znači to su baš onako jako, jako mladi ljudi. Ali ja mislim da je to i dobro jer oni najbolje sa svojim drugovima znaju kako ide da ih ocjenjuju i kako da s njima rade, tako da to nam ide u korist. Moram da vas pitam koji su vam glavni ciljevi. Pretpostavljam da je osnovno da ovo preraste u tradiciju. Naravno, apsolutno. Nama je za ovu godinu bio cilj da se desi, da se organizuje ovo Sarajevsko proljeće i naravno nadam se da ćemo svakog aprila od ove godine organizovati takmičenja. Mislim da je šteta što Sarajevo nema svoje tradicionalne izviđačke susrete. Mi kao jedan lokalni odred to želimo da promijenimo i mislim da ćemo u tome uspjeti. Ako svaka godina bude kao ova, definitivno hoćemo. Sarajevo, nažalost, nema. Da li imaju neki drugi BiH gradovi? Naravno, skoro svi veći gradovi. Zenica ima 19. godinu zaredom svoje tradicionalne susrete. Mostarski susreti su sljedeće sedmice, Doboj, Visoko, Tešanj ima svoje. Svaki skoro BiH grad veći i manji ima svoje izviđačke susrete. Ema, puno vam hvala na izdvojenom vremenu u ovom razgovoru. Iskreno i od srca želim da vas vremenske prilike danas poslušaju. Hvala vam puno, nadam se ja. Poštovani gledaoci, evo malo prije sam vas pozvao na ples i plesni spektakl u Sarajevu, ali ako niste za ples i za plesanje, možda da dođete baš danas od 10 sati ovdje na Wilsonovo šetalište i uvjerite se kako ova mlađa raja to dobro radi. Upravo tako, Armin, evo i lijepo je jutro. Bio je ovo naš kolega Armin Berbić, javio se i sa Wilsonovog šetališta. Još uvijek imamo mlade ljude koji žele da se bave istraživanjem i da budu članovi raznih timova, ali i da se takmiče. Mi smo nekako došli polako do kraja našeg zajedničkog druženja. Ovo je bilo jedno dinamično subotnje izdanje Jutra za sve. Vjerujemo da ste i ove subote bili uz nas. Naravno i sutra smo sa vama. Ne zaboravite od 7 sati i 55 minuta. Nove teme, nove priče. Naravno bit će i pjesme, bit će i sporta kao i uvijek u Jutru za sve. Do sutra. Ostanite nam zdravo i ostanite uz program radiotelevizije Bosne i Hercegovine i ne zaboravite da se smijete i da grlite i ljubite ljude oko vas. Doviđenja.